Poštovani gledatelji, u našoj rubrici Aktualni razgovori sugovornik nam je general pukovnik Anto Jeleč, načelnik zajedničkog stožera Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Teme razgovora ticale su se ostvarenih rezultata u prošloj godini, a jedna je bila i o važnosti obrazovanja u sustavu Oružanih snaga. O važnosti te oblasti govore i o prilozi o završetku školovanja trećeg naraštaja časnika, zatim još jednog naraštaja dočasnika, a zabilježili smo i svečanost povodom završetka 18. naraštaja kandidata za vojnike. Bili smo i u Čapljini, gdje smo zabilježili povratak iz Afganistana postrojbe i sastava 4. pješačke brigade naših oružanih snaga. O ovim temama, kao i aktivnostima NATO stožera Sarajevo i EUFOR-a, opširnije govorimo u nastavku 111. emisije TV serijala Naša snaga. Kao što smo rekli u najavi emisije, naš sugovornik je general pukovnik Anto Jeleč, načelnik zajedničkog stožera Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Početak je godine i to je prilika za sumiranje ostvarenih rezultata u prethodnoj, ali i za razgovor o planiranim aktivnostima u 2017. godini. Zato smo na početku razgovora pitali našeg sugovornika o postignućima pripadnika Oružanih snaga Bosne i Hercegovine u 2016. godini. Mi smo u 2016. godini uradili dosta posla za Bosnu i Hercegovinu, za njene potrebe, za narod, za stanovništvo, a bili smo i ti koji smo gradili mir u svijetu. Deminirali smo prostore, čistili zagađene parcele od mina, zaostalih ratova. Bili smo pripravni u svim elementarnim nepogodama i dali smo svoj doprinos tijekom 2016. godine i kada je u pitanju gašenja požara, kada je pitanje izvlačenja unesrećenih ili bolesnih, njihov vertikalni transport. Mi smo i dalje nastavili sa svojom aktivnošću kada je u pitanju interes Bosne i Hercegovine u svijetu, gradimo mir u svijetu, sudjelujemo u mirovnim operacijama kako UN-a, tako i NATO vođenim operacijama, a u skorije vrijeme se pripremamo da budemo i dio evropskih snaga. Nismo zaboravili i svoj dio posla, jer vojnik u miru, kada nema obveza, a osnovna mu je zadaća obučavati se, individualno se školovati, jačati svoje sposobnosti, kolektivna obuka, međunarodne i domaće vježbe, sve u cilju jačanja sposobnosti, podizanja standarda i interoperabilnosti sa snagama u regiji, snagama u svijetu, na našem putu ka NATO. Za 2016. godinu može se reći da je bila godina vježbi. Pripadnici naših oružanih snaga, pored redovnih vježbi, sudjelovali su i u međunarodnim, a bili su i domaćini velike međunarodne vježbe Regex 16. Koliko je ovakva vrsta suradnje važna za naše oružane snage i njihovu osposobljenost? Pitali smo general pukovnika Jeleča. Mi smo sudjelovali u više vježbi. Mislim da je bilo 11 vježbi međunarodni na koje smo sudjelovali. Značajno je tu da smo bili mi domaćini jedne međunarodne vježbe kao zemlja partner koja je prvi puta izvan NATO zemlje održana takva vježba, Regex 16. Mi smo sa snagama iz regije i međunarodne zajednice organizirali jedan scenarij, jedan koncept vježbe gdje smo provjerili svoje sustave, svoje vojnike, opremu, doktrinalna rješenja i došli do rješenja da sa tako uvježbanim vojskama, sa dobrovoljnošću sa drugim snagama, možemo sudjelovati rame uz rame zajedno sa partnerskim snagama u misiji gradnje mira, očuvanje mira u svijetu. Da li to bilo NATO vođene operacije, da li to bilo UN operacije? Ministarstvo obrane i oružane snage Bosne i Hercegovine imaju višegodišnju suradnju s NATO stožerom u Sarajevu i EUFOR-om. Kako ocjenjujete tu suradnju i koliko je ona važna? Pitali smo našeg sugovornika. Je bitno da NATO stožer u Bosni i Hercegovini i EUFOR djeluju orkestrirano, zajedno, da pomognu oružane snage Bosne i Hercegovine da je dignu na višu razinu, da njihova spremnost, njihova obučenost bude viša, njihove regulative budu urađene prema svjetskim standardima, da standarde koje usvajamo, da ih primjenjimo u svojim oružanim snagama. NATO je tu da nam na strateškoj razini pomogne kada u pitanju izrada regulativa, kroz radionice, seminare, kroz izradu novih regulativa, i tu uspijevamo tu, posebno pomoć pružaju kad je u pitanju završetka našeg dokumenta, pregleda obrane. Ja vam se zahvaljujem na tome. Naravno, EUFOR je tu da na razinama obuke, kako individualno
kroz mobilne timove, kroz vježbe, kroz postrojbe, podignu našu sposobnost i da partnera zemalja koje sudjeluju u mirovnoj misiji kroz EUFOR ovdje u Bosni i Hercegovini, iskoristimo njihove sposobnosti, njihove stručnjake, prenesemo u Bosnu i Hercegovini, obučimo instruktore i onda to kroz naše postrojbe implementiramo. Imamo i obučene pojedince, instruktore i na kraju kroz vježbu koju podcrtavam, vježbu Opreh koju smo imali na Manjači, pokazali smo da možemo i sa međunarodnim snagama Europske unije rame uz rame održavati mir, biti čimbenik u svijetu. Svi ovi rezultati ostvareni su zahvaljujući sposobnim i stručnim kadrovima oružanih snaga. To znači da i dalje treba podmlađivati kako vojnički, tako i časnički kadar. Mi imamo proračune kada to i u koje vrijeme trebamo da osposobimo mladog časnika, mladog vojnika, mladog dočasnika, da bi kroz njegovu karijeru ga pratili da sutra jedan mladi potporučnik bude general, kad ne bude nas. Naravno, mi smo uspjeli sve vojnike zamijeniti sa novim vojnicima i ti vojnici su obučeni u našem centru na novim standardima, daju rezultate i oni sada izvršavaju misije i operacije zadaće u Bosni i Hercegovini i u svijetu. Razvili smo jedan dobar program da u svojim kapacitetima, uz pomoć Ujedinjenog Kraljevstva, NATO-a u Bosni i Hercegovini i prijateljskih zemalja, da školujemo mlade časnike. Oni nakon završenog fakulteta dolaze u naše centre, tu se obučavaju, na kraju proizvedemo u čin potporučnika i nastaje njihov profesionalni razvoj kroz oružane snage, njihovo školovanje, nadgradnje. Mladi časnici, i vojnici pa i dočasnici, nije mi završeno njihovo školovanje, njihovo osposobljavanje ulaskom u oružane snage. Oni kroz svoj profesionalni razvoj, kroz radne tečajeve, kurseve, školovanja u raznim zemljama, posebice onim školama koje mi nemamo u Bosni i Hercegovini, to su zapadno stožene škole, to su strateške, to su određene rodovske škole i mi imamo dobru bilateralnu suradnju i sa Sjedinjenim Državama, sa zemljama Europe, sa Turskom, Grčkom, Srbijom, Hrvatskom i tu zajedno sa njihovim centrama školujemo i svoje časnike i dočasnike. Jednako tako usvajamo standarde i jačamo svoju interoperabilnost. Naša je prioritetna zadaća i mi smo ponosni na sve naše mlade momke i djevojke koje žele da služe u oružanim snagama Bosne i Hercegovine, da zamlađujemo oružane snage i pozivam momke i djevojke da se prijave i da budu časni pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Oružane snage Bosne i Hercegovine pojačane su novim snagama sa 31 mladim časnikom koji su nakon fakultetskog obrazovanja u civilstvu završili i temeljnu časničku obuku u središtima oružanih snaga u Pazariću i Travniku. Tim povodom u Domu oružanih snaga u Sarajevu upriličena je ceremonija davanja svečane prisege trećeg naraštaja mladih časnika koji su završetkom školovanja promovirani u potporučnike naših oružanih snaga. Na svečanosti koje su nazočili najviši dužnosnici Ministarstva obrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine, predstavnici Zajedničkog povjerenstva za obranu i sigurnost Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, Veleposlanstva Velike Britanije, NATO stožera Sarajevo i EUFOR-a, o važnosti školovanja mladih časnika govorili su ministrica obrane Marina Pendeš i general pukovnik Anto Jeleć, načelnik Zajedničkog stožera oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Možemo biti zadovoljni sa rezultatima koje smo u edukaciji ovih generacija postigli i ona je svaki dan, iz dana u dan, sadržajnija, kvalitetnija, dobivamo kvalitetnije časnike. No, međutim, njihova obuka se ne završava sa ovim temeljnom obukom. To je tek početak njihova škola, a oni koji cijeli svoj profesionalni razvoj kroz karijeru bit će školovani, educirani, na jačanju osobnih sposobnosti, jačanju sposobnosti njihove postrojbe, zapovjedništva i ukupno oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Među novim časnicima su i tri djevojke, a najbolji u trećem naraštaju bio je Senahid Petak. Bitno je naglasiti da je to bio plod zajedničkog zalaganja instruktora, Centra za osnovnu obuku iz Pazarića i Centra za profesionalni razvoj stranika i nas kandidata na obuci. Ono što me podstaklo da se prijavim oružane snage jeste volja i želja za konstantnim učenjem, napredovanjem, usavršavanjem. Motivacija za ulazak u oružane snage je bila ta što ovdje vlada red, rad i disciplina. Oružane snage su jedna čvrsta institucija u kojoj nema diskriminacije. Znači, bez obzira što sam ja djevojka, oružane snage meni dozvoljavaju da se usavršavam, napredujem, radim, da ispunim svoje privatne ciljeve kao djevojka. Znači, mogu da budem i majka, nije ništa zabrajeno, nema nikakve diskriminacije. Bila sam već pripadnica oružanih snaga kao vojnik,
Zahvaljujući mom radu i trudu i uspjehu i također i svima onima koji su nam poslu, a i obiteljima koji su mi pomogli, evo, uspjela sam da dobijem ovaj potporučnički čin i da se izgradim. Veliku potporu projektu školovanja mladih časnika dali su veleposlanstva Velike Britanije u našoj zemlji i NATO stožer Sarajevo. Mladim časnicima predstoji potpisivanje profesionalnog ugovora, nakon čega će stupiti na službu u Oružane snage Bosne i Hercegovine. Da ću braniti suverenitet. Završetak obuke 18. naraštaja kandidata za prijam u vojnu službu Oružanih snaga Bosne i Hercegovine obilježen je ceremonijom polaganja svečane prisege i potpisivanjem ugovora za profesionalnu vojnu službu 283 kandidata i kandidatkinje koji su uspješno završili tromjesečnu obuku. Svečanosti u središtu za temeljnu obuku Oružanih snaga u Pazariću nazočila je ministrica obrane Bosne i Hercegovine Marina Pendeš. Generali Oružanih snaga, predstavnici vojno-diplomatskog zbora u našoj zemlji, obitelji i prijatelji mladih vojnika. Ovaj događaj ima posebnu važnost za Ministarstvo obrane i naše Oružane snage. Mislim da Ministarstvo obrane i Oružane snage i ljudi, evo i u ovom središtu Pazarić, rade izvrstan posao i danas smo svjedoci toga. Još jednom od srca želim čestitati svima koji su doprinijeli da ovi mladi ljudi budu dobro obučeni, koji će sutra biti na ponos domovini Bosne i Hercegovine i naravno Oružanim snagama i Ministarstvo obrane Bosne i Hercegovine. Vi ste vidjeli danas da smo imali priliku da danas u Oružane snage primimo novih 283 profesionalna pripadnika, odnosno 283 nova mlada vojnika, čime smo u stvari nastavili sa aktivnostima u segmentu koji se tiču prvenstveno imperativa našeg za podmlađivanje vojničkog kadra. Za mlade vojnike stupanje u Oružane snage Bosne i Hercegovine je ispunjenje sna. Da bi stigli do cilja, morali su proći zahtjevnu obuku. Među njima četvoro je bilo najboljih. Obuka je bila jako zahtjevna. U početku je bilo teško prilagoditi se novim uslovima. Međutim, kako je vrijeme odmicalo, navikla sam se. U početku obuke smo bili u učionici, radili smo teoretski dio da bismo preostale dvije trećine obuke proveli na terenu gdje smo sve to praktično i primijenili. Naučila sam puno toga. U budućnosti planiram ostati u Oružanim snagama, napredovati. Obuka je bila poprilično zahtjevna, ali interesantna. Znači, došao sam ovdje prije svega jer to volim, tako da u sve to kad dodate ljubav, znači uspjeh ne može izostati. Znači, ljubav prema uniformi, volim služiti svoje domovine, mislim da to je jedan častan poziv za jednog mladog čovjeka. Iz ljubav prema uniformi, želje da nešto novo steknem, da se izgradim kao čovjek, da prođem ono što mnogo osoba iz Bosne i Hercegovine neće nikad imati vjerovatno priliku, to jest služenje vojske. Završio sam obuku tri mjeseca, što mnogi nisu imali priliku da završi. Na to sam posebno ponosan. Od malih nogu se stvorila ta ljubav prema uniformi. Od uvijek sam želio da budem disciplinovan, radan momak koji je željan dokazivanja. Oružane snage su baš takve. Pa znači mi mnogo to što sam među najboljim kandidatima, trudio sam se, davao sam maksimum svoj na fizičkim aktivnostima, na terenu, po blatu, po kiši. Znači nije bilo prepreka da se dokažemo da budemo najbolji. Ovi mladići i djevojke bit će raspoređeni u zapovjedništva i postrojbe Oružanih snaga Bosne i Hercegovine na službu i dalju specijalističku obuku. Dočasnici predstavljaju važnu kariku u cjelokupnom sustavu Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, pa se njihovoj obuci s razlogom poklanja posebna pozornost. Istaknuto je to između ostalog na svečanoj ceremoniji završetka još jednog naraštaja temeljne dočasničke obuke u središtu za profesionalni razvoj Oružanih snaga u Travniku. Na važnost ove vrste obuke ukazao je i pukovnik Edin Ramić, zapovjednik središta za profesionalni razvoj. Napredni podoficirski kurs predstavlja karijernu edukaciju podoficirskog kora u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine i najviši je nivo karijerne edukacije koju mi provodimo u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Predstavlja uslov za postavljenje podoficira na dužnosti podoficira voda i duže i više dužnosti, odnosno predstavlja preduslov za unapređenje u čin starijeg vodnika prve klase.
Svečanosti završetka obuke još jednog dočasničkog naraštaja koju je uspješno završilo 57 kandidata, među kojima je 11 žena, nazočili su generali i starješine naših oružanih snaga i predstavnici EUFOR-a. Kako je naglašeno tijekom 2016. godine, kroz razne vidove obuke u Središtu za profesionalni razvoj prošlo je više od 800 kandidata, što svakako govori o važnosti koja se u oružanim snagama Bosne i Hercegovine poklanja stručnom usavršavanju njenih pripadnika. Još jedna postrojba Oružanih snaga Bosne i Hercegovine vratila se u domovinu nakon uspješno obavljene šestomjesečne mirovne misije u Afganistanu. Ceremonija dočeka upriličena je u vojarni Božan Šimović u Čapljini, a nazočili su je predstavnici Ministarstva obrane, zajedničkog stožera i međunarodnih snaga u našoj zemlji. Ova postrojba iz sastava 4. pješačke brigade svoju misiju je završila uspješno, zašto su neki od njenih 45 pripadnika nagrađeni. Ono što mi želimo i što smo uspjeli da zajedno sa našim partnerima, osnovce na Sjedinjene Američke Države, pronađemo misiju što bezbedniju, što sigurniju za naše pripadnike, tako da u cijelom ovome periodu, od kad već učestvujemo sa 4 rotacije u Afganistanu, nismo imali ni jednoga povrijeđenog. Zaista sam ponosan na njih, na sve vojnike, sve dočasnike, sve časnike koji su odlikovani sa 2 medalje u ovoj zahtjevnoj misiji zbog izuzetne profesionalnosti u izvršenju svih zadaća. Pripadnici postrojbe koja je uspješno izvršila mirovnu misiju u Afganistanu stekli su važna iskustva koja će moći prenijeti mladima, ali su i ponosni što je njihova misija vrednovana na poseban način. Naravno, uspjeh misije rezultat je dobrih priprema i obuke. Rad 24 sata dnevno, 7 dana tjedno, znači neprekidno. Ponosan sam na sve pripadnike što su prezentirali Bosnu i Hercegovinu, što su prezentirali oružane snage na najbolji mogući način. Prvo što bih volio reći to je da smo izvršili kvalitetne pripreme prije upućivanja u Afganistan. Stvorili smo jedan jak, kompaktan kolektiv i to nam je umnogo me olakšalo da tamo odrađujemo sve vrste poslova koji su nam davati, kako redovni, tako i vanredni. Imali smo dužnost, znači obezbeđivanje raznih ličnosti što se tiče generala, odnosno sekretara odbrane američkih snaga. Znači imali smo tu čast da nas čovjek posjeti i da nam se zahvali i uruči te visoke nagrade, znači koja do sad nijedna jedinica nije dobila, mi smo dobili. Znači za uspješno i veoma i visoko profesionalno izvršenje zadatka. Tako su pripadnici ove postrojbe i sastava 4. pješačke brigade još jednom, na najljepši način, u vrlo zahtjevnoj misiji u Afganistanu predstavljali naše oružane snage i domovinu Bosnu i Hercegovinu. Suradnja EUFOR-a i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine u 2016. godini bila je raznovrsna, a do izražaja je došla osim u obuci i u zajedničkim vježbama. Ta suradnja dala i očekivane rezultate, osobito kada je u pitanju osposobljavanje pripadnika Oružanih snaga za zajedničko djelovanje s pripadnicima drugih vojski, što se potvrdilo i u vježbama koje su tijekom prošle godine izvedene u Bosni i Hercegovini. In 2016 we did quite a lot of combined trainings and together also planning forward for exercises were at the final stage in September, October. We did the big exercise sequence of Quick Response 16. The armed forces from Bosnia and Herzegovina were included in this process and were also part of the team exercising then our capabilities and showing the capabilities to international public. To my assessment, we achieved quite a lot of goals due to our planning in accordance with all this what was set out the year before. EUFOR će i u novoj godini nastaviti sa planiranim aktivnostima koje, između ostalog, predviđaju i nastavak suradnje s oružanim snagama Bosne i Hercegovine. And looking forward for the new year, we are still on the way to support more on the side building capabilities required for peace support operations and for the future I'm foreseeing that there might be some more steps done and some more means brought by EUFOR in order to support the armed forces of Bosnia and Herzegovina in the best way.
Misija EUFOR-a u Bosni i Hercegovini, osim brige za sigurnost, jeste obuka i osposobljavanje pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Osim toga, pripadnici EUFOR-a rado pomažu lokalnim zajednicama, a poseban doprinos daju kroz edukaciju mladih o opasnostima od mina. Zato se tijekom godine EUFOR-ovi instruktori mogu sresti u školama diljem Bosne i Hercegovine, gdje učenicima drže praktičnu nastavu o opasnostima od mina. Nastavljajući praksu posjeta lokalnim zajednicama u Bosni i Hercegovini kako bi se upoznali sa životom stanovnika i mogućnosti razvitka tih područja, izaslanstvo NATO stožera Sarajeva posjetilo je općinu Sokolac, gdje se sastalo s načelnikom Milovanom Bjelicom i njegovim suradnicima. Well, I visited Sokolac today to get an impression of how which challenges the local community in Republika Srpska and Bosnia Hercegovina have. And since I'm working in the NATO headquarters Sarajevo, it's important for me to get an understanding of the challenges that I have. It's not been any special conclusion, but I have had a very interesting discussion and been informed by the mayor of Sokolac. Gospodina Larsa interesovala, zanimala situacija na području naše lokalne zajednice, čim se bavi stanovništvo, od čega živi stanovništvo, koji su naši planovi, koji su naše, da li imamo, da li smo radili neke projekte. Sigurno opština Sokolac je spremna za predpristupne fondove Evropske unije i pa fondove za potencijalne investitore. Razvojni planovi općine Sokolac usmjereni su na drvnu industriju, gospodarstvenu proizvodnju i stočarstvo. Neki su realizirani, a neki će, kada je u pitanju oblast infrastrukture, biti realizirani u narednom razdoblju, što svakako otvara mogućnosti novih radnih mjesta. Slična situacija je i u općini Milići, u kojoj nastoje kroz razvojne programe omogućiti otvaranje novih radnih mjesta. Istina, ova općina je jedna od najrazvijenijih u ovom regionu i u njenom gospodarstvu zaposlenje nalaze i stručnjaci iz drugih područja. Naš budžet koji je planiran za 2017. godinu je prije svega razvojnog karaktera. Imali smo to u vidu jer svaka investicija i razvoj pospješuje i zapošljavanje. Nama je vrlo bitno ta njegova posjeta, da možemo reći da nam je tu jedan vjetar u leđa gdje možemo graditi suživot svi u Bosni i Hercegovini, tako da prikažemo jednom primjeru ovdje kao što je u Milićima da možemo graditi, znači, bolje sutra da idemo svi ta Bosna i Hercegovina, znači, dalje. Za izaslanstvo NATO stožera Sarajevo posjeta općini Milići bila je također zanimljiva i korisna. It's my impression that in the municipality of Milići it's a positive attitude. It's an optimism and I really think that they are looking forward and to look forward is more important than being obsessed by the future. And I also think it's important that they're trying to use the budget of the municipality to develop the community for the best for the inhabitants. Tako će NATO stožer Sarajevo, osim potpore reformskom putu Bosne i Hercegovine, osobito suradnji s Ministarstvom obrane i oruženim snagama, nastaviti suradnju s lokalnim zajednicama, nevladinim sektorom i fakultetima, kako bi, između ostalog, kroz tu suradnju doprinio boljoj informiranosti građana o NATO-u i važnosti euroatlantskog puta Bosne i Hercegovine za njenu budućnost. Pripadnici 5. pješačke brigade oruženih snaga Bosne i Hercegovine po treći put uzastopno bili su najuspješniji sportski kolektiv naših oruženih snaga. Na većini natjecanja u raznim disciplinama osvojili su najviše prvih mjesta, što im je u konačnici donijelo prvo mjesto. Mi smo sasvim izvjesno ponosni što je to slučaj, imajući u vidu da je to jedno sveobuhvatno sportsko takmičenje na nivou oružanih snaga koje se sastoji od nekih 8-9 disciplina koje traje jedan dobar dio godine u kontinuitetu i koje na neki način provodimo bez obzira na sve obaveze koje imamo po pitanju obuke, po pitanju izvršavanja operativnih zadataka. Do još jedne titule najuspješnijeg sportskog kolektiva u oruženim snagama, pripadnici 5. pješačke brigade došli su marljivim radom i svakako talentom.
Osim toga, do uspjeha su došli i zahvaljujući uvjetima za bavljenje sportom koje imaju u postrojbi. Ekipna su takmičenja uglavnom bila, takmičenje streljaštva gdje smo osvojili ekipno prvo mjesto, takmičenje iz košarke u Rajlovcu je bilo, osvojili smo drugo mjesto. Pa imamo sve moguće uslove, ovdje komandiram dozvoljavaju, slobodno vrijeme dobijemo da se pripremimo i uglavnom imamo sve uslove ovdje od trim staze, od teretane i sala nam je super, tako da imamo sve uslove, spremamo se i to je to. Ta takmičenja daje mi veći motiv i sve da izvršavam druge vojne zadatke, s tim takmičenjima povećavam svoju fizičku spremu tako da mi je lakše izvršavati ove ostale vojne dužnosti. Učestvovala sam u cross country na Manjači, osvojila sam prvo mjesto, rezultat je bio više nego zadovoljavajući. Pa vidjet ćemo narednih godina kako će biti, veoma mi je važno ovo takmičenje, izvršavamo i druge vojne zadatke. Bilo si u Travniku? Da, jesam. Tu sam osvojila prvo mjesto na 1800 metara i skoku dalje. Poslije osvojene titule najuspješnijeg sportskog kolektiva, pripadnici 5. pješačke brigade uz vojničke dužnosti nastavljaju marljivo trenirati, kako bi se što bolje pripremili za predstojeća natjecanja i obranu naslova sportskog prvaka Oružanih snaga Bosne i Hercegovine.